i Rijeke. Rasprodan Poljuda po posljednjeg mjesta. Najviše mjesta u stvari danas na Poljudu ima tamo gdje se nalaze riječki navijači koji je stigao iz drugih 200-tinjak, dok će Hajduk danas imati punu podršku, kažem, po posljednjeg mjesta nigdje više, apsolutno nitko ne stane ovdje između navijača Hajduka. Fenomenalna atmosfera, naravno mi se okrećemo nogomet, okrećemo se samoj utakmici. U ovome kolu bilo je svega i svačega, naravno malo prije završila ona nevjerojatna utakmica u kojoj je Osijek preokreta protiv Rudeša pobjedio sa 4-3, tako u stvari po prvi puta, odnosno drugi puta u povijesti HNL-a, vidjeli smo preokret gdje je jedna opća gubila 3-0, a na kraju pobjedila sa 4-3. Vremenski uvjeti takvi kakvi jesu, sparina velika, 27 celzijevih stupnjeva, a u stvari najbolje govore ovi kadrovi, kakva je atmosfera, kako je vrijeme i kako je stvari ludilo večeras u Poljudu.